Naša djeca nisu naša. Ona dolaze kroz nas, ali ne od nas. S nama su, ali nam ne pripadaju. Možemo im dati ljubav, ali ne misli, jer ona imaju vlastite misli. Njihove duše borave u sutrašnjoj kući, koju ne možemo posjetiti niti u snovima. Možemo se truditi da budemo poput njih, ali ne možemo njih tražiti da budu poput nas. Jer život ne ide unatrag, niti se zaustavlja na prekjučerašnjici. Drugim riječima, stigli su novi klinci. Zovu ih indigo djecom. Tko su oni? Kako ih se može raspoznati? Kako se treba prema njima odnositi? Ništa od toga ne znam, ali znam da slijedi još jedna boja sruba znanosti. Gospođa Maja Mašturić, ravnateljica je Siriona, Centra za očuvanje prirode i zdravlja, u kojem smo joj snimali razgovor koji slijedi. Gospodin Johannes Matisen, umjetnik i pedagog, profesor je na Valovskoj gimnaziji u Beču, a održao je velik broj seminara na temu indigo djece. Gospođa Mašturić, možete nam reći što su to indigo djece? Kako ih se opisuje, kako ih se definira? Indigo djeca su nova pojava u životu na planetu Zemlji. Nova pojava u smislu evolucije ljudske vrste i pokazatelj da je čovječanstvo napravilo iskorak u novom smjeru koji za sada možemo samo naslućivati. To su djeca, odnosno ljudi koji imaju boju aure, tamno plave, odnosno indigo boje, što je potpuna novost. To je utvrđeno sredinom 70. godina, a nakon nekoliko godina praćenja pokazalo se da se pojava širi i od onda se promatra kroz alternativne sustave. I uglavnom se primijetilo da se kumulira, povećava broj te djece, tih ljudi na planetu, a karakteristični su, ta djeca su karakteristična po tome što imaju potpuno nov oblik ponašanja, što zbunjuje ljude koji ih odgajaju, roditelje ili odgajatelje, i u tom smislu će biti potrebno prilagoditi, transformirati ponašanje. Ima li kakvih spoznaja o tome tko je prvi i kad uopće lansirao taj termin indigo djeca? Pa to je došlo samo po sebi, budući je ta boja se nametnula. Gospođa Nancy Ann Tape, Amerikanka, ona ima sposobnost da vidi boje aure i po tome može procijeniti koji je zadatak tog čovjeka u ovom životu. Primijetila je prvo da se neke boje u auri gube. Očekivala je dolazak novih boja, međutim se je pojavilo dijete koje je tako potpuno obojeno i to je nagovještaj da nove kvalitete na planetu, a odnosi se više na cjelovitost života. Mr. Matisen, in these books and lots of other books, it says... Gospodine Matisen, u ovoj knjizi i mnogim drugim knjigama piše da se indigo djeca sjećaju svog života prije života. Što to znači? I think it means that they are not so strongly... Mislim da to znači da nisu potpuno utjelovljeni u svoje tijelo i da zato njihovo sjećanje obuhvaća i njihov život prije nego što su došli na Zemlju. To također znači da oni izvješćuju o svom postojanju prije života. Sjećaju se kako su se osjećali dok su živjeli kao svjetlost okružena različitim bojama. Mogu govoriti o putovanju na kojem su se spuštali prema planetu. Mogu opisati i kako su tražili svoje majke i očeve. To su činili promatrajući različite boje aura. Na primjer, jedno indigo dijete, Flavio iz Argentine, opisao je kako je, približavajući se planetu u obliku svjetlosti, vidio različite aure oko žena, zelenu, plavu i narančastu. Odlučio je ući u narančastu auru,
jer je osjećao kako je to prava majka za njega, kako će mu ona pružiti potporu i neće ga poslati u običnu školu. But very often mothers of these indigo children as we heard are telling. Kao što smo čuli, indigo djeca kažu: "Ovo je prava majka za mene." No, majke bi mogli pomisliti kako to nije pravo dijete za njih, jer uvijek postoje problemi. Kako bi roditelji trebali pristupiti problemima s indigo djecom i kakvi su to problemi? I think the first problem is how they report during the birth. Mislim da je glavni problem način na koji oni to objavljuju tijekom rođenja. Malo prije porođaja majke osjećaju potpunu promjenu osjećaja. Osjećaju proširenje svoje aure, svog fizičkog tijela. Dezorijentirane su, pa stoga su na neki način i prestrašene. Pitaju se što se s njima događa. Nakon porođaja, tijekom prvih nekoliko mjeseci i godina, ta nova vrsta djece predstavlja im izazov. Kad se rode, ona majku pogledaju u oči poput odrasle osobe. To nije uobičajeno. Djeca obično promatraju nebo, sredinu, ne usredotočuju se na jednu stvar. No prava indigo djeca gledaju ravno u oči. Indigo je dakle u nekim slučajevima možda samo drugi naziv za pojave koje se inače danas prepoznaju kao problematično ponašanje, a to su pak one kojima se bave defektolozi. Ostat ćemo još malo kod tih stručnjaka za svakakve poremećaje, a Mate Crnogača ih je posjetio u prvoj instituciji u Hrvatskoj koji je cilj pomoći indigo djeci, a zove se Indigo Kristalni most. Pogrešno je svrstati termin indigo djeca u novu terminologiju i smatrati kako je to naziv za neku novu generaciju djece sa specifičnim psihofizičkim karakteristikama. Naime, prva generacija indigo djece vraća nas u 50. godine prošloga stoljeća. To su danas odrasli ljudi koji su rođeni 58. godine. Ta prva generacija je, računa se, negdje trajala 10 godina. Iza nje je došla druga generacija i po svojim osnovnim karakteristikama oni su u mnogo čemu slični. To su osobe koje su se od ranog djetinjstva u obitelji, u školi, u svom okruženju osjećale uistinu drugačije. Često su nosile jedan snažan osjećaj da ne pripadaju niti obitelji, niti mjestu, da su rođene u pogrešno vrijeme. Teško su nalazile osobe koje su im slične, imale su izuzetno jedan težak proces odrastanja, težak proces ulaženja u adolescenciju. 80. godina rađala se treća generacija indigo djece. Danas su to mladi ljudi koji su tek zakoračili u samostalni život. Ova treća generacija indigo djece ima slab zaštitni omotač energetski i izuzetno su podložni utjecajima iz vanjskog okruženja. Imaju lošu takozvanu obranu i njihovo ponašanje djeluje rasuto, raspršeno i često im ponašanje nalikuje na hiperaktivni poremećaj. Indigo djeca četvrte generacije rađala su se 90. godina prošlog stoljeća. To su djeca koja su stvorila popriličnu zbrku u svojoj okolini. Svojim postupcima i izražavanjem često su zbunjivali roditelje, odgajatelje i nastavnike. Problemi ove djece koji su najizraženiji u ovoj generaciji, u četvrtoj generaciji indigo djece, u stvari mogu početi jako rano. Stručnom terminologijom možemo ih objasniti kao rane regulacijske poremećaje. Poremećaji mogu početi u najmlađoj dojenačkoj dobi, u ranom predškolskom uzrastu, kao problemi u poremećaju spavanja, neutješnog plakanja, problemi kod hranjenja. Problemi najčešće nisu rano prepoznati, roditeljima se ne pruža adekvatna pomoć i problemi u kasnijem uzrastu najčešće prerastaju u jedan od stvarnih poremećaja koje možemo zvati poremećaj socijalnog kontakta.
ili poremećaji dječje autonomije. Krajem prošlog stoljeća rađala su se indigo djeca pete generacije. Ta djeca nemaju izraženu hiperaktivnost kao djeca četvrte generacije, već su izrazito osjetljiva i povučena u sebe. To stručnom terminologijom možemo nazvati pasivnim oblikom poremećaja socijalnog kontakta. To su djeca koja učestalo poboljevaju, često im je dijagnosticiran autistični sindrom ili poremećaj koji se zove Aspergerov sindrom. I odgajatelji u vrtićima i nastavnici u nižim, naročito u nižim razredima osnovne škole se sigurno susreću sa velikim brojem djece koje imaju slične probleme i zasigurno trebaju i vjerujem da traže pomoć. Roditelji pokušavaju spasiti ovakvu narušenu dinamiku u obiteljskom okruženju, imaju velike problema u komunikaciji sa svojom djecom i obzirom da ne postoji sustavan način za pomoć u određenim problemima koji izlaze iz poznatih okvira, roditelji često ulaze u začarani krug zbog nemogućnosti da uspostave čistu komunikaciju sa svojom djecom, pa se često dešava da pojačano stimuliraju dijete, da u komunikaciji sa djetetom preuzimaju jednu dominantnu ulogu. Ako dijete ima bilo koji od navedenih problema, može mu se pomoći. Individualnim pristupom i specifičnim terapijskim metodama svakom se djetetu može olakšati komunikacija s najbližom okolinom. Terapijski model u radu sa djecom u svojoj osnovi ima cjeloviti, holistički pristup, što znači da u radu sa djecom neminovno se radi i sa roditeljem. Rad je baziran na šematskoj terapiji koja u razgovoru sa roditeljem uvodi roditelja u jednu promjenu obrazaca ponašanja, učenje adekvatnih komunikacijskih obrazaca, u napuštanje starih obrazaca komunikacije i pokazuje smjernice kako da se smanji tenzija, kako da se smanji količina grešaka u komunikaciji, kako da se roditelj nosi u komunikaciji sa odgajateljima u vrtiću, u svom bližem okruženju itd. Rad sa djetetom je baziran na terapiji pojačavanja senzornih funkcija. Dio terapije se koristi tehnikama kraniosakralne masaže, segmenti refleksoterapije, terapije glazbom, terapije bojom. Djeci je potrebno pronaći način kroz koji bi se oni izrazili. Ovo su izuzetno darovita djeca i često su talenti dominantni na području likovnosti, stvaralaštva, izražavanja. Svu potrebnu pomoć i savjete roditelji i djeca mogu pronaći u udruzi Indigo Kristalni most. Udruga je osnovana prošle godine u 4. mjesecu. Prema tome mi smo još vrlo mlada udruga i radimo na povezivanju sa udrugama diljem Europe. Najpoznatiji rad vani je u Velikoj Britaniji. Radimo na povezivanju sa njima. U skoroj budućnosti planiramo i okrugli stol napraviti gdje bi pozvali roditelje, nastavnike, znači ljude koji se susreću sa takvom djecom profesionalno i osobno. Pojam indigo djece krenuo je od ovo dvoje autora, od Lea Carrolla i Jan Tober. Je li to točno? Da, rekao bih da je to polazište. Ti ljudi su najavili novi tip, nov naraštaj djece.
Slušali su o novim problemima s djecom, ne vidjevši da je riječ o novoj vrsti djece. Primijetili su da se za tu djecu traži medicinska pomoć, da im se daju različiti lijekovi. Radi se o milijunima takvih primjera. Kakva je veza između indigo djece, našeg društva i priče o liječenju? Mislim da je prvo važno shvatiti da je tradicionalna funkcija školskog obrazovanja da pripremi djecu za funkcioniranje u našem postojećem društvu. Pojavio se problem jer se djeca odbijaju obrazovati kako bi se uklopila u postojeći sustav. Naprimjer, ne žele slušati ono što im učitelji govore. Kažu, ne gospodine, niste u pravu. Ja mislim drugčije. Učitelj na to kaže, umukni, nemoj govoriti. Ja ću ti reći što je ispravno. Indigo djeca imaju nov pogled. Ona vide prošlost. Mogu promatrati zbilju u širem kontekstu. Ona zatim kažu, ne, ja ću vam reći drugčiju istinu. Tada postane teško, jer je oduvijek vrijedilo pravilo da učitelji govore učenicima što je zbilja. Kako bi taj sustav i dalje napredovao, oni isputavaju funkciju mozga indigo djece, dajući im, na primjer, Ritalin. Taj lijek svaki tjedan uzimaju otprilike 4 milijuna djece u Njemačkoj, a 8 milijuna u Americi. Postanu ovisni o tim lijekovima. Kako možete razlikovati indigo dijete od djeteta koje je samo na neki način nadareno? Nadarene djece je bilo u 18., 19., 20. stoljeću. Sada imamo indigo djecu. Znači li to da je svako nadareno dijete indigo dijete? Ne, mislim da nije tako lako uočiti razliku. Mislim da je najjasnije obilježje indigo djece to što se ponašaju prema vama kao prema partneru. Njihova poruka je, mi smo duhovna bića, došli smo na zemlju kako bismo se bavili odraslim ljudima, kako bismo promijenili postojeće društvo i proširili njegove vidike. One se ne ponašaju loše, osim ako se ne odnosite prema njima kao prema ravnopravnima. To možete vidjeti iz njihova ponašanja. Pitanje je, vrište li na vas ili razgovaraju s vama i mogu vam reći istinu o vama. Jedno od njihovih obilježja je to što odraslima kažu. Jedino što želim da mi kažeš jest kako se živi na zemlji na praktičnoj, tehničkoj razini. Najbolji način ponašanja prema meni kao indigo djetetu jest da budeš ono što jesi. Da na ovom planetu činiš ono za što si predodređen. Meni nemoj govoriti što da činim. To počnu govoriti veoma rano, već u dobi od 2-3 godine. Kako naše društvo naziva osobine indigo djece? Jedno od njih je hiperaktivnost. Kako te simptome nazivamo našim suvremenim riječima? Mislim da postoje različiti simptomi. Neka indigo djeca žive izolirano. Pomalo su autistična. Neka indigo djeca su hiperaktivna. Neka su sanjari koji stalno pričaju priče i slikaju prekrasne slike na kojima prikazuju svoje iskustvo prije života. Neka su veoma inteligentna. Sjednu za računalo i veoma brzo nauče raditi na njemu. Njihova osobina je visoka inteligencija i zanimanje za tehniku. Ona postanu inženjeri. Neki autori indigo djeci pripisuju neobične karakteristike. Recimo, kažu da su vrlo vješti u korištenju tehnologije, te da su, recimo, vrlo prilagođeni konzumiranju suvremenih oblika hrane, recimo fast fooda i slično. Mislim da to za brzu hranu ne vrijedi, ali za visoku tehnologiju da. To je također zato što imaju drugčije organe. O tome možemo razgovarati poslije. Otpornija su na loše učinke brze hrane. Koliko indigo djece danas ima u svijetu?
To nije lako reći. Otprilike, rekao bih da ih ima 15 do 20 milijuna. Ili poznat broj indigo djece u Njemačkoj ili recimo u Sjedinjenim Američkim Državama? 5 milijuna u Njemačkoj, 10 milijuna u Americi. U Kini ima mnogo indigo djece. Spominje se da su Kinezi recimo prepoznali pojam indigo djece, da su čak organizirali nekakve posebne škole koje su namijenjene isključivo indigo djeci. Da. Zanimljivo je da se stručnjak za oružje koji je napravio rakete za američku vojsku vratio u Kinu i prepoznao iznimne sposobnosti indigo djece. Odlučio je otvoriti centar za razvoj te paranormalne sposobnosti osjećanja. Rekao je da se te dječje sposobnosti mogu iskoristiti. One mogu vidjeti kroz zidove, mogu osjetiti kako ljudi hodaju miljama daleko, mogu izvaditi stvari iz kutije, a da ju ne otvore. To su nevjerojatne nove sposobnosti odnosa prema fizičkom i duhovnom svijetu. On je rekao kako to treba iskoristiti u vojne, medicinske i gospodarske svrhe. Osnovao je poseban logor, odnosno školu, za tu djecu u kojoj je htio razvijati i unapređivati njihove sposobnosti. Mislim da je to veoma opasno jer bismo trebali gledati na tu djecu kao na normalan prelazak u globalno duhovnije društvo. Naziva li on tu djecu indigo djecom ili ih zove djecom s posebnim sposobnostima? Prepozna li Kina tu djecu kao indigo djecu? Naziva ih djecom s posebnim sposobnostima, a ne indigo djecom. Ali već prije 30-40 godina u Rusiji i Kini počeli su fotografirati ljudske aure i sami su prepoznali promjenu boja. And they recognized the change in colors themselves, for instance, for the Kirlian photography in Na primjer, Krion fotografija u Rusiji. Dakle, taj fenomen počinje već sredinom 20. stoljeća. Sada je to velik pokret koji ih prepoznaje i opisuje kao indigo djecu. Za tragom indigo boje uputila se Zrinka Bertović. Kamo je on odveo? Pa ne baš tako daleko od nas. Svakom se roditelju njegovo dijete čini posebnim i naravno boljim od druge djece. Zadnjih se godina rađaju mališani koje neki nazivaju indigo i kristalnom djecom. Kako ih prepoznati? To je jedno pitanje. Kako ih odgajati? To je već drugo, na koje smo odgovor pokušali dobiti iz prve ruke od jedne mame, koja je već rođenjem prve kćeri shvatila da je dobila nešto dragocjeno. Bila je hiperaktivno dijete. Do treće godine nije uopće htjela spavati. Njoj noć i dan apsolutno ništa nisu značili. Odbijala je hranu. Mislim da se je nju slušalo. Ona mi je, mislim, do 5-6 godine bila samo na mlijeku i voćnim sokovima. Bila je izuzetno znatiželjna i u principu što je više ovladavala svojim tjelesnim funkcijama i motorikom, to je bilo lakše s njom. Ja sam imala osjećaj da ona užasno nesretna, što u principu ne može upravljati svojim tijelom. Neprestano je tražila pažnju, neprestano je tražila prisutnost. I u principu onaj klasični tip kako se ponaša s bebom, znači na hrani, u presvuci, neka joj bude toplo, udobno i tako dalje, kod nje nije važilo. No zato su se stvari promijenile rođenjem druge kćeri. Moje drugo dijete je bilo puno mirnije. Klasični tip bebe u svakom pogledu. Ja bih rekla da sam onako odahnula nakon Paule jer nije pokazivala te znakove hiperaktivnosti. Međutim, također je miroljubiva, jedna i druga su strahovito intuitivne, vole umjetnost, vole kreativne su, izvrsno se jedna sa drugom slažu i zanima ih i duhovno i nadrealno, odmah skuže laž, to je nevjerovatno.
I u principu moj odgoj s njima se temelji isključivo na jednoj iskrenosti. Jer znam da ako pokušam s njima manipulirati s nekakvim banalnim forama ili ono pričicama ili nekakvim ucjenama, to jednostavno ne pali. Znači, ja iskreno moram pokazati s njima svoje osjećaje. Jednostavno, ako sam umorna ili nervozna, ja im kažem, umorna sam, nervozna, zbog toga i toga, to mi se desilo, molim vas, pustite me na miru, i one me puste na miru. Za uzvrat, ni djevojčice ne prolaze kroz muke s roditeljima. Ako nešto pogriješe, isto tako razgovaramo. Znači, apsolutno nema nikakvog nasilja, nekakvih povišenih tonova. I ako mi se i desilo tu i tamo da mislim da preuzmem recept, recimo odgoja koji je bio na mene primijenjen dok sam bila mala, znači bilo je tu i kazni i znala sam dobiti i batine, jednostavno ako mi se desilo u jednom ili dva slučaja da sam na njih podviknula ili pokazala neku agresivnost, vidjela sam da je to, da to jednostavno ne pali, da to nije to, da nastaje samo još veći raskol između nas. Na sreću, poučena tim negativnim iskustvima, mama je odlučila primijeniti moderniji oblik odgoja. Puno razgovaramo, pričamo i one sve to upijaju. Vole na tuđim primjerima da im se objasni neke stvari isto, kako se kome što desilo, pokušavaju shvatiti uzročno-posljedične veze između dijela, učinjenog dijela i nekakvih posljedica. I ja kažem da je stvarno meni sad, što se tiče ono nekakvog odgoja i komunikacije s njima, sve i više nego jednostavno. Mislim da su oni dobro izabrali i mene i tatu i, kažem, mi smo zaslužno dobili njih. Gospođo Maštović, Indigo djeca se povezuje sa nečim što se zove novo doba, kraj jednog, početak drugog. O čemu se u stvari radi? Naučeni smo zapravo na nekakve stare obrasce. Vidimo da stari obrasci puce u 19. stoljeću, sve je bilo vrlo strogo, danas je sve nekako blaže, više se ne nose kute u školama, više nismo tako puni poštovanja prema profesorima kao prije 30 godina. A i također se u mnogim tekstovima spominje početak 21. stoljeća, 2012. godina. Da li su i nego djeca simptom nečega što mi zapravo još ne vidimo da dolazi? Kako se na te stvari promatra? Očekuje nas nekakvo novo doba i što ono u stvari jest, tako da? Pa definitivno da. Svi sustavi, sva vjerovanja i sva proročanstva nagovješćuju negdje otprilike u ovo doba da se završava jedna faza u životu planeta Zemlje, zapravo završava jedna epoha. I ova pojava indigo djece bila bi jedan simptom koji nam pokazuje da slijedi nova faza. Najvjerojatnije se radi o tome da završava faza gdje je glavni element bio zemlja, element zemlje, i da počinje faza gdje će glavni element biti element zraka. Naime, kako zemlja završava ovaj oblik života, dolazi do svoga maksimuma, istovremeno planet otvara mogućnost za novi oblik života i zapravo indigo djeca utiru put i pokazuju u kojem smjeru će se razvijati ljudska vrsta i evoluirati. Paralelno se događa zatvaranje i kraj ovog oblika života i početak novoga. Već se naime pojavljuje druga generacija djece koju nazivaju kristalna djeca. To su ono, znači, koji imaju boju kristala u auri? To su nova bića koja imaju potpuno svjetlosnu auru i za njih je rečeno da, recimo, imaju posebne sposobnosti još naprednije nego indigo djeca. Jer indigo djeca zapravo samo pokazuju put, utiru put, a ovaj druga generacija kristalne djece, oni navodno imaju sposobnost da vide kroz stvari, recimo na njih se ne lijepe bolesti, imaju puno rahliju energijsku strukturu tijela. I poznat je jedan slučaj male Ruskinje koja, recimo, ljude vidi, ali na način da vidi samo kosture, dakle ima rengenske oči, i takve vrlo neobične pojave se rađaju, sve neobičnije. Izgleda da idemo prema jednom
načinu života koji je više cjelovit, gdje prestaju ekstremi u smislu plusa i minusa, u smislu dobrog i lošeg, nego život postaje više cjelovit, više holistički. I ta boja isto koja se pokazuje kao indigo vibracija, to je to podizanje vibracije i života na planetu na jednu višu razinu. Neko kozmičko zračenje koje nam je jednostavno drugačije i novo, i kako se mijenja i evoluira planet, tako i mi moramo, jer mi smo ne samo dio planeta, nego i dio kozmosa u cjelini. Jedno od značajki njihova ponašanja pojavljuje se u ovakvoj situaciji. Odgojiteljica u vrtiću kaže skupini djece da moraju izuti cipele svaki put kada dođu iz vrta i pokaže im kamo će cipele staviti. To je pravilo za sljedeće 3 godine. Jedno dijete na to kaže: ja mislim da to nije dobro pravilo, jer katkad to moramo učiniti drukčije. To ovisi o vremenu, onome što radimo u ovoj sobi. Trebali bismo svaki dan donijeti novu odluku. Odgojiteljica na to kaže: zašto? Ja ću vam govoriti što da radite. Dijete kaže: ne, ja to neću učiniti. Tada postane veoma teško. Ta djeca ne prihvaćaju disciplinu i pravila jer su veoma inteligentna. Promatraju svijet iz drugčije perspektive i vide da se situacija stalno mijenja. Zato moramo pronaći drukčija pravila. To će biti velika promjena. Naprimjer, ono o čemu velike tvrtke pokušavaju uvježbati svoje radnike. Postavljaju im pravila koja ovise o situaciji. To indigo djeca žele unijeti u društvo. Imate li neki primjer nekog specifičnog djeteta, posebno koje je napravilo nešto neobično, što se može pripisati tome što je riječ o indigo djetetu? Sjećam se knjige dječaka Flavija iz Argentine. On nije htio ići u školu. Htio je samo naučiti pisati kad je imao 2 ili 3 godine. Imao je privatnog učitelja iz Brazila. Rekao je: želim napisati knjigu. Ljudi su rekli: o čemu? Nemaš životnog iskustva. Rekao je: napisat ću knjigu o iskustvu prije života. Nacrtat ću crteže i opisati planete, zemlju, naše duše koje postoje u svemiru i koliko je ljudi sa mnom došlo na zemlju. To je veoma zanimljiva knjiga i zove se Dolazim izravno sa sunca. Jeste li je pročitali? Da. O čemu ona govori? On, na primjer, opisuje kako je njegova majka išla u kino dok je on još bio dijete. Nije mogao spavati. Odjednom je vidio cijeli film koji je njegova majka gledala u kinu. Vratila se kući, idućeg jutra dječak joj ispričao sadržaj filma. A to je izvanredna sposobnost. Bio je toliko povezan sa svojom majkom, svojim eteričkim energijskim tijelom, jer nije htio biti odvojen od nje. Ono što je ona osjećala i gledala, vidio je i on. To je posebnost indigo djece, jer ona ne doživljavaju svijet samo očima i uz pomoć 5 osjetila, nego cijelim svojim eteričkim i energijskim tijelom. Ono je veoma otvoreno i povezano je s cijelim svijetom. To se naziva univerzalnom inteligencijom. Ne razmišljaju samo mozgom. Ima li znanstvenika koji su ozbiljno shvatili indigo djecu? Da, sve više znanstvenika, osobito oni koji istražuju razvoj mozga. Oni istražuju promjene dječjeg mozga. Na fizički način? Na fizički način. Primijetili su da se struktura mozga mijenja sve više i veoma brzo. To ne vrijedi samo za indigo djecu, nego i za ostale ljude. Kažu da će za oko 50 godina promjene strukture našeg mozga doseći razinu na kojoj ćemo potpuno drukčije razmišljati o materijalnim stvarima, o društvu i slično.
Takozvana indigo djeca brže su doživjela tu promjenu. Ona su prvi naraštaj s tom velikom promjenom, promjenom organa i mozga. Ne mogu točno opisati što se događa, ali mnogi ljudi to istražuju. Na primjer, Institut za istraživanje mozga u Münchenu i na drugim velikim sveučilištima u Americi i u Los Angelesu. Kad smo se već našli u Americi, ostaćemo još malo. Mnogi tvrde da su američki indijanci, koji su živjeli praktički stopljeni s prirodom, bili puno bliže razumijevanju svijeta oko sebe nego što smo to mi, iznad se tehnološke civilizacije i armirano betonskih koljevki. Od plemena Lakote danas nije puno ostalo. Ipak, dovoljno da se neke stare mudrosti još uvijek prenose. Kada govorimo o djeci i njihovoj duhovnoj perspektivi, mi ih zovemo Vahayesha. To znači postojanje na sveti način. To su djeca o kojoj smo govorili. Mislim da sam o tome već govorio. Prije nego što ti maleni dođu u obitelji kao djeca, prolaze duhovnu pripremu u duhovnom svijetu. Kada dođu ovamo, dođu sa svime. Sve o čemu ovdje govorimo, u njima je. No kad odrastu, mi im to oduzmemo tako što ih pošaljemo na školovanje, u bilo kakve škole. To im se oduzme. Njihova obitelj ima posebnu odgovornost prema njima. Mora ih voljeti i brinuti se o njima. Tako će shvatiti da je ljubav tu. Dijete ne smijete zlostavljati i zanemariti, jer ono je najveći dar koji vam je stvoritelj dao, stoga ga morate voljeti i brinuti se za njega. Ono duhovno već je u njima. Pjesme su već u njima. Otpjevajte im pjesmu nekoliko puta i oni će odmah zapamtiti i pjevat će s vama. Maštrić, na koji način bi se moglo povezati prehranu i indigo djecu? Postoji li tu nekakve točke dodatne koje bi trebali mijenjati? Sad smo čuli, moramo mijenjati ponašanje, moramo mijenjati odnos prema njima, skoro da ne, moramo odjeću mijenjati, to još nije rečeno. Šta je sa prehranom? Imaju indigo djeca nekakve drugačije potrebe od ovih naših standardnih? U nekim knjigama piše, eto, da su dobro prilagođene tehnologiji i fast foodu, to je nešto u čemu žive, međutim, ima i drugih interpretacija. Da, zbog te hiperaktivnosti djece neki roditelji su se odlučili na to da djeci promijene prehranu. I u pojedinim slučajevima je primijećeno da ako bi dijete konzumiralo hranu sa više vegetarijansku, sa uravnoteženom frekvencijom, da se postupno smirivalo, da je taj sindrom hiperaktivnosti i poremećaja pažnje se ublažio. Tako da se onda općenito preporuča smanjenje rafinirane hrane, pogotovo štetne kao što je šećer, konzervansi, kemijski aditivi i tako dalje, jer to uznemirava zapravo vibraciju organizma, i da se više uzima cjelovita hrana, a to je ona hrana koja je prirodnog porijekla i gdje je namirnica najmanje uništena u tehnološkom procesu. Naime, hrana je nositelj informacije o vibraciji. I mi i hrana smo jednako napravljeni od materije koja nosi vibraciju. I ono što mi uzimamo u sebe, to formira naše vibracijsko tijelo, naše energijsko tijelo, i tako funkcioniraju naši sustavi. I ako unosimo u sebe, odnosno ako dijete unosi u sebe informaciju koja je kaotična, i još ako je tako senzitivno kao ova djeca koja su nove generacije, onda će i uvjeti u kojima se dešava život biti otežani i za dijete i za one iz njegove okoline. Tako da je potpuno pouzdano, to je i znanost dokazala, da ukoliko se
unosi cjelovita hrana, više vegetarijanska ili čak veganska ili najbolje makrobiotička koja se pokazala najviše uravnoteženom, da su onda rezultati najbolji. I mislim da bi onda i taj sindrom hiperaktivnosti se mogao bitno umanjiti, olakšati njihovu prisutnost. I zapravo na taj način i dobiti od njih ono što oni nose, a to je neka kozmička poruka kako dalje, što učiniti i kuda. Dobili bismo kvalitetniju poruku i manje brige oko djece. Mr. Matheson, yes. Mogu li nešto dodati? Mislim da sam jedan dio razumio. Na primjer, taj dječak Flavio opisuje svoj problem s hranom. I kaže da je s 3 godine počeo odbacivati hranu jer je bio pretežak. Osjećao je kako mu tijelo postaje previše zgusnuto, jer je prije živio na visokoj frekvenciji i nije mu se sviđao život u tijelu. Kad je morao jesti krumpir ili tešku hranu, odbijao je. Rekao je kako ga to previše gura prema dolje, na zemlju, kako je preteško i kako mu se ne sviđa. Opisuje što se točno događa s različitim vrstama hrane. Mislim da je to u vezi s onim što je Maja rekla. Mislim da tipična hrana za indigo djecu nije brza hrana. To bi trebala biti lagana hrana visoke frekvencije, a ne teška hrana. To je u vezi s njihovim drukčijim tijelom. Zašto baš indigo? Zašto ne govorimo danas o plavoj djeci, zelenoj djeci, crvenoj, nego baš govorimo o indigo djeci? Zanimljivo je to što sve dugine boje također postoje i u našoj auri. To su i različita središta energije, čakre. Normalne boje naše aure započinju ovdje, sa žarko ljubičastom, zatim slijedi tamno plava. Osobito ovdje, u području mozga, inače se nalazi tamno plava, sivo plava boja ili indigo. Boja zatim postaje zelena, žuta, narančasta, crvenkasta, tamno crvena, pa smeđa. Te boje su usklađene sa različitim frekvencijama. Tamno smeđa i crvena aura je usporena aura, topla i spora. Najviša frekvencija je ovdje gore. Veoma je žarka, ljubičasta. Ovo područje također ima visoku frekvenciju, ovo plave boje. Zanimljivo je to što indigo djeca imaju tu plavu, indigo boju u cijeloj auri. To znači da cijelim tijelom žive na visokoj frekvenciji. Zato je i njihovo ponašanje ubrzano. Žele sve učiniti brzo. Također osjećaju kako nemaju mnogo vremena na ovom planetu, a moraju mnogo toga učiniti. Visoka se frekvencija vidi po toj indigo-plavoj boji. Vratimo se na trenutak auri. Ovdje su papir i bojice. Možete li nam nacrtati uobičajenu auru i auru kakvu imaju indigo djeci? Molim vas, koristite riječi. Moramo zamisliti da je ovo naše fizičko tijelo otprilike ove veličine. Ovaj lik stoji na tlu, na zemlji. Then this figure is standing on the ground of the earth. Then normally aura obično ima ovakav oblik. To je oblik jajeta. No to se radi o zdravoj auri. Ljudi obično ovdje imaju udubine. Nastaje ovakav oblik. Nekad je tanja gore, a deblja dolje. No, ovo je normalan, zdrav oblik aure. Ona doseže zemlju, ulazi u nju. Počet ćemo s područjem indigo boje. Ono se nalazi oko naše glave, u području gdje se nalazi naš mozak, centar za razmišljanje. Kad govorimo o frekvencijama, tu se radi o visokoj frekvenciji. Iznad toga frekvencija je još brža, poprima ljubičastu boju, a zatim prelazi u bijelu, svijetlu boju. Kad se spuštamo u području vratne čakre, prelazi u svjetliju boju. Zatim dolazimo do područja osjećaja čija je boja zelena.
Zatim slijedi žuta boja. Žuta boja se prema dolje zgušnjava i prelazi u narančastu. Tu oko trbuha, gdje je naš solarni plexus, ali obuhvaća i cijelo ovo područje. Kako se približavamo spolnim organima i fizičkom tijelu, boja se ponovno zgušnjava u tamno-crvenu i još je tamnije ovdje, u području nogu. And even more red here in our feet, brownish, smečkasta i tamna. Zanimljivo je to što u ovom području imamo veoma brzu i visoku frekvenciju, a ovdje sporiju i nižu frekvenciju. Ona u sredini se prilagođava brzoj i sama postaje brža. Kod indigo djece je zanimljivo to što oni ovu indigo boju, koju mi obično imamo u području razmišljanja, imaju u cijeloj auri. Indigo djeca imaju tu boju i u skladu s tom bojom imaju visoku frekvenciju posvuda po tijelu. Ona se moraju prilagoditi sporom kretanju zemaljske frekvencije, a to im stvara velike probleme, jer ona osjećaju na ovaj način, a sada se moraju prilagoditi sporoj frekvenciji zemlje i to im je veoma teško. Kako znamo boje aure? Na koji način smo zapravo njima informirani? Postoje li ljudi koji ih prepoznaju, koji ih vide? Ako to uvježbate, i vi ćete ih moći vidjeti. Naravno, svi to mogu. Oko nas se nalaze različite boje. Ako ste slikar mnogo godina i ako uvježbate promatranje boja oko ljudi, moći ćete to vidjeti. To će se dogoditi uz pomoć indigo djece. Za 10-20 godina to će biti uobičajena sposobnost. Moći ćemo vidjeti svoje boje i svoju zadaću u ovom životu. Na koji način bi se zapravo obrazovni sustav trebao mijenjati kako bi tako u budućnosti zadovoljio potrebe te djece kojima on očito više ne odgovara? Mislim da ćemo, kada indigo djecu shvatimo ozbiljno i razgovaramo s njima, razviti potpuno drugčiji sustav obrazovanja. Naš sustav obrazovanja, koji je započeo prije 200 ili 300 godina, bio je dosta vezan uz vojnu disciplinu. Pripremao je ljude da budu brojevi koji funkcioniraju u ovom društvu. Naše razmišljanje se sada mijenja uz pomoć indigo djece i govori nam da potrebna inteligencija već postoji. Ne moramo ulijevati znanje u praznu posudu. Oni donose mudrost o svemiru i o životu na zemlji. Kad ozbiljno shvatimo to partnerstvo u obrazovanju, imat ćemo potpuno drugačije sustave i metode obrazovanja. Naprimjer, grupno obrazovanje, slobodan rad, istraživanje, terenski rad, dijalog umjesto naredbi. Dakle, doći će do velikih promjena tijekom sljedećih 10 godina. Gospođo Maštović, a šta će biti s nama starima koji još trebamo 30-40 godina prohodati po ovoj zemlji, kad dođu indigo djeca, mi ćemo biti dinosauri, Jurski park? Mi se moramo transformirati. Kako? Tako da prihvatimo da prihvatimo nužne promjene. Jer očito je da dalje više ne može po starome. Ukoliko se ponašamo kruto po navikama i po obrascima kao do sada, onda nam se odmah u životu pojave prepreke, nekakve blokade ili nekakve bolesti ili bilo kakvi znakovi da se tim putem dalje više ne može. I ukoliko se ne mijenjamo, onda je to negdje kraj puta. Je li to moguće u skladu s onim što nam je dato? Odnosno, možemo li samo indigo djecu gledati s nostalgijom kako je bilo lijepo biti takav ili nešto bi trebali, na koji način bi trebali promijeniti nas? Koji smo eto takvi kakvi jesmo, nismo indigo, naranđasti, žuti, zeleni.
Pa ja bih preporučila da se prvo promijeni prehrana, recimo, jer sa unosom hrane koja ima višu i lakšu vibraciju, naše tijelo omekšavamo i onda lakše prihvaćamo promjene koje su nam nužne. I ujedno se jačamo protiv bolesti, snažimo u novim situacijama. I isto tako bih preporučila da se ta podjela na crno i bijelo, ovo je dobro, ovo je loše, umanji u našem stavu. I taj negativizam da nestane. Zapravo da se iz ove poruke koju nose indigo djeca, i to je sve prisutno kroz razna znanja i kroz razne sustave nove koje su nam stalno, sve više nam dolaze u suvremenost, da se prihvati to novo znanje kao paralelno, kao dopunsko etabliranom. Dakle, promjena je moguća i ne samo moguća, nego nužna. Nancy N. Tape in 1982 wrote book Understanding Your Life Through... Godine 1982. Nancy N. Tape napisala knjigu Razumijevanje života uz pomoć boja. Rekla da postoje 4 tipa indigo djece. Koji su to tipovi? I postoje li još tipova osim tih? Postoje li uopće različiti tipovi indigo djece? Ona je opisala 4 osnovna tipa. Jedan tip naziva humanističkim. Oni su veoma sposobni i znaju se nositi s ljudima. Mogli bismo reći da oni osjećaju kako su svi ljudi u svijetu jedna obitelj. Oni se obraćaju svim ljudima. Razgovaraju s majkom i ocem, s ljudima na ulici. Imaju odličnu sposobnost komunikacije, ali nemaju dobre fizičke sposobnosti. Kad posrću, ali njihova duša i društveni osjećaji su snažni. Drugi tip koji ona opisala su mislioci, djeca koja su usmjerena na zamisli. Ona rano počinju sa znanstvenim istraživanjima. Ona će vjerojatno biti novi znanstvenici, inženjeri, arhitekti. Veoma su sposobna u tehničkom smislu. Postoje i djeca više usmjerena prema umjetnosti. Ona rade crteže, skulpture, stvaraju glazbu. Imaju mnoge umjetničke vještine koje mogu iskoristiti veoma rano. Oni imaju naglašeniju sposobnost izražavanja. Umjetnici su. Posljednji tip su ljudi koji se bave znanstvenim istraživanjem kako bi saznali kamo ide nova kultura ljudske rase. Filozofi uvode religiju, duševne sposobnosti, duhovnost. Osjećaju kako moraju obnoviti umnu dimenziju kulture. Ona navodi ta 4 tipa. Možete li nam reći još ponešto o ustanovama u kojima se toj djeci daju lijekovi? Prepoznaju li na tim mjestima neke vrste problema koji su slični osobinama indigo djece? Što im točno daju i u koju svrhu? Inače, većina te takozvane problematične djece... Ne problematična djeca već... Znam, ali ne možete ih razlikovati, jer su i indigo djeca također problematična. Ona imaju vlastito mišljenje. Ona u školi postanu problematična i obično ih stavljaju u istu kategoriju s problematičnom djecom. Kako bi školski sustav nastavio funkcionirati normalnim tijekom, mnoge škole imaju posebnog liječnika za tu novu vrstu ponašanja. Učitelji liječniku kažu sve o tom problematičnom i drugčijem ponašanju. Liječnik im prepiše lijek, većinom Ritalin. Taj lijek se najčešće koristi. On uistinu pomaže osobama da se lakše usredotoče. On smiruje djecu. Poslušnija su, sretna su i smirena, ali više nisu kreativne. Prestanu govoriti o svojim osjećajima, nagonima, postanu samo dragi sugovornici, poput nas.
Mi se dobro ponašamo u svom društvu. Nismo više buntovnici. Za kraj, koja je zapravo misija Indigo djece? Mislim da je zanimljivo ono što Flavio kaže o svojoj zadaći. On govori u ime mnogih. Kaže da je došao u trenutku kad se planet Zemlja mora u mnogome promijeniti. On kaže da je sam planet Zemlja živo biće koje ima fizičko tijelo, energijsko tijelo, osjećaje i duhovno tijelo. Mi živimo u vrijeme brzih promjena tog živućeg planeta Zemlje. Kako te promjene ne bi bile previše nagle i katastrofalne, ta su djeca došla da bi donijela pozitivnu energiju. Što je više moguće, da ta promjena ne bi bila previše naporna za svijet. Ona te promjene vide i na fizičkoj razini. Ona kažu kako će za nekoliko godina dijelovi Europe, zapadna i sjeverna Europa, biti pod vodom. Tehnologija će doživjeti slom. Mrežni sustav će doživjeti slom. Kako ta katastrofa ne bi bila toliko teška, ova djeca dolaze i donose pozitivnu energiju. To Flavio opisuje. Učili su nas da ne dijelimo ljude po boji kože. Sad ćemo to morati proširiti na boju aure. No većina nas smo uglavnom daltonisti za auru, pa će Indigo djeca, ti glasnici promjene, do daljnjega ostati uglavnom dobro skrivena među nama. U svakom slučaju možemo samo poželjeti uspjeh u radu svim onim stručnjacima koji pokušavaju bilo kakve probleme, s bilo kakvim objašnjenjem, riješiti bez upotrebe bilo kakvih tableta. A i onako ne možemo puno učiniti nego čekati. Bolja vremena ili ona gora. Zapravo me tješi što mi cijeloga života govore kako je prije bilo bolje, jer to znači da sad živimo u bolja vremena u odnosu na ona koja će doći. Možda možemo sklopiti koju okladu po pitanju toga hoće li doći do kakve katastrofe, a u svakom slučaju sklono sam nositi naše staromodne, šarene aure u nadi da nas novi trendovi neće u potpunosti pregaziti. Vidimo se sljedećom prilikom.